Enervin Pro je učinkovit fungicid protiv plamenjače. Jednostavnom primjenom savršeno se uklapa u vaš program zaštite vinove loze. Pun potencijal ostvaruje kada se primjenjuje u fazi intenzivnog porasta bobica, čime se osigurava visoka kvaliteta i prinos grožđa. Dvije aktivne tvari međusobno se nadopunjuju i postižu veću učinkovitost. Kalijev fosfonat se sistemično kreće kroz biljku, te osim što ima izravno fungicidno djelovanje, potiče prirodne obrambene mehanizme vinove loze. Inicijum, zahvaljujući snažnom vezanju za voštani sloj, ne samo da pouzdano štiti listove, već pruža zaštitu grozda tijekom cijelog perioda formiranja. Kombiniranim djelovanjem aktivnih tvari sprječava razvoj patogena u ranim fazama bolesti i istodobno doprinosi antirezistentnoj strategiji zahvaljujući dvostrukom mehanizmu djelovanja. Enervin Pro donosi i niz dodatnih prednosti, otpornost na UV zračenje te postojanost na listu i grozdu tijekom kišnih razdoblja. Bez obzira na klimatske uvjete, ostaci sredstva ostaju znatno ispod propisanih granica, a povoljan regulatorni profil čini Enervin Pro sigurnim za korisnike i okoliš, podržavajući održivu proizvodnju grožđa. Enervin Pro, najbolji saveznik u proizvodnji grožđa. BASF, jer biram sigurnost.